Ići za mnom, neka uzme svoj križ i neka ide za mnom. Isus svoje muci, smrtju skrsnuću. Učenje na današnji režim, jer nasilja prevršio mjeru. Isus u ovoj i drugim kaznionicama svatko svoj križ. Isus nam je pokazao da uspor pri snagom svoga duha ojače našu slabost. Na životnom putu. Pomozi, klanjamo ti se Krista i blagoslivljamo te. Nepravde i zla pritisnule su svom težinom. Te i blagoslivljamo te. Znade da je sin treba i ne može ga ostaviti. Bio put znajući da nije sam. Od majčinske ljubavi je samo tvoja veća. Pogledom. Krstvoj brate. Pomolimo se. Gospodine. Sunom i Veronikom, koji su Isusu pomagali, ti su mu bili bolni. Križ. Pomolimo se. Nije se mogao pomaknuti, otrti znoj s lica. Klanjamo ti se, Krista, i blagoslivljamo te. Jesi po svojim svetom križu otkupio svijet. Kojega nazivamo Veliki tjedan. U Svetom pismu o križu, o muci, o patnji napisano je mnoštvo knjiga, razmišljanja, raznih mislioca, teologa, ali zapravo nemamo onaj pravi do kraja odgovor kojega bi baš netko mogao definirati, nego svaki od nas ulazi u taj misterij križa. I zatvor Blaženog Alojzija ovdje u Lepoglavi tih 5 godina milosrdnoga Boga. Jubilejska je godina, godina Božjega milosrđa. Papa nam neprestano govori kako je Bog dobar, bogat milosrđem, ali da mi zapravo premalo tražimo Božje milosrđe. Budemo tvoji svjedoci koji se ljubaju. Da se nešto u nama događa, da postajemo svjesni što znači to živjeti. Riječ izustio. A kada je bio pribijen na križu. I kao što nas on ogrije suncem i ovom ljepotom proljeća, vjerujem da nas još više želi ogrijati i onom svojom dobrotom i svojom ljubavlju. Blagoslovio vas. Blagoslovio veliki tjedan u kojem je veliki.